Da je priroda nepredvidiva i pravi umjetnik, svjedoči primjer iz čajničkog sela Medoševići, gdje samo na jednom proplanku rastu viline bukve. To je endemična vrsta ovog drveta za koje su zainteresovani stručnjaci i botaničari. U parku prirode Cicelj kod Čajniča raste više od 100 drvenastih vrsta, od kojih su najpoznatije jela i smrča. Ono po kome je kod botaničara ovaj kraj poznat je endemska vrsta bukve, koju narod zbog neobične krošnje iz prepletanih grana koje čine prave umjetničke tajanstvene figure nazvao viline bukve. Lokacija ove vrste bukve nalazi se samo u blizini sela Medoševići. Neobično je to što je nepravilnog oblika, znači nemamo nigdje grane da su prave, znači one se uvijek savijaju. Ono što je zanimljivo isto na par bukvi da je oblik srce, kao grane se tako isprepletu da izgledaju kao da je srce. Svim neobičnim pojavama u prirodi narod daje i mističnu notu. Tako su i za vilinu bukvu kod Čajniča vezana mnoga vjerovanja. Neko narodno vjerovanje da ljudi koji su otkinuli granu, da je se zadesla i nesreća, znači da je to kao zabranjeno da se sječe. Za ovo čudno drvo zainteresovani su i stručnjaci Instituta za prirodne resurse Republike Srpske. Udruženje građana Eko centar prije 10 godina u saradnji sa Institutom za genetičke resurse Republike Srpske iz Banja Luke. Pokušali smo to naš park prirode, kako narod zove viline bukve, da dokažemo da je to endemična bukva, da ne postoji više nigdje da takva. I još uvijek je taj proces u toku. Sa institutom smo u 2-3 navrata prvo uzijali sjeme od bukava kao sjemenski materijal i oni su na institutu proizveli sadnice. A uporedo smo s tim uzmali i grančice, pa smo na institutu vršili kalemljenje tih grančica. Od šumarstva Vučevica iz Čajnića dobili smo 1 hektar površine zemljišta koje se nalazi odmah pored vilinih bukava na upravljanje, gdje smo te sadnice koje smo kasnije vratili sa instituta posadili. Ekolozi i stručnjaci prate rast sadnica, od kojih neke liče na pramajku, a neke ne, što je također čudno. Turistička organizacija Čajniča pokušava da od ovih bukava postavi turističku signalizaciju, dajući svakoj od njih neko neobično ime.